Sura 75 El Kijame, Kijametski dan. Poglavlje je objavljeno u Meki i sadrži 40 ajeta. Ime je dobilo zbog zaklinjanja sudnjim danom koji se javlja u prvom ajetu. Ovo poglavlje pobija pagansko poricanje proživljenja i suda. Ono jasno pokazuje da su smrt i sud neizbježni. Činjenica da je Bog stvorio ljude od skromnih tekućina i da je u stanju sve pozvati na odgovornost detaljno je opisana u sljedećem poglavlju. U ime Boga, milosnika, svemilosnoga. Kunem se kijametskim danom i kunem se dušom samokorućom. Zar čovjek misli da nećemo njegove kosti sakupiti? Itekako, u stanju smo mu i jagodice na prstima istima učiniti. Međutim, ono što je pred njim čovjek želi u grijehu provesti, pa pita, kad će kijametski dan nastupiti? Kad se pogled ukoči i mjesec pomrači i sunce se s mjesecom sastavi, toga dana čovjek će zavapiti, kuda bježati? Nikuda. Utočišta neće biti. Kod tvoga gospodara tog dana valja se stamiti. Čovjek će toga dana biti upoznat s onim što je preda se pripravio i šta je za sobom ostavio. Čovjek će čak sam protiv sebe svjedočiti, makar pokušavao isprike tražiti. Ne pokreći njime svoj jezik, želeći ga pospješiti, naša je obaveza sastaviti ga i iščitati. I tek kad ga iščitamo, ti čitanje njegovo proprati i naša je obaveza potom ga objasniti. Ali ne, vi volite ovaj svijet što odmah je ovdje, a odbacujete onaj što je tamo poslije. Neka lica tog dana bit će nasmijana, u svoga gospodara zagledana, a neka lica će tog dana biti snuždena, svjesna da čeka ih teška sudbina. Ne, kada duša do ključne kosti dospije i bude upitano, ko je taj što se uspinje? I on uvidi da to rastanak je, a noge se smotaju jedna oko druge, tvom gospodaru tog dana privest će se sve. Nije vjerovao, a ni namaz nije klanjao, nego je nijekao i leđa okretao, a onda odlazio kući, koračajući oholo. Teško tebi i opet teško. I još jednom teško tebi i opet teško. Zar čovjek misli da će tek tako da ga se ostavi? Zar nije bio kapljom sjemena koja se izbaci, pa potom ovjeskom koji se zakači, a onda ga Bog stvori kao novo biće i lik mu uobliči, dajući da od njega nastaju dva spola, muški i ženski. Zar taj nije kadar umrle proživiti?